Dakle, nisam bio važan odbor, ali obećao sam seljacima u Retkovcima da ću, kada krenu u prosvjede, doći dati im podršku. Mislio sam da je to u ovom trenutku važnije i za opstojnost Hrvatske. Što se tiče ovoga, postavljena su neka dobra pitanja od mojih kolega saborskih zastupnika, ali odgovore, adekvatne odgovore nismo čuli. Postavlja se pitanje kako je moguće da se takvi propusti dogode u državnom odvjetništvu. Za njih nije možda izravno odgovorna glavna državna odvjetnica, jer je to još počelo 2017. godine, ali postoji njena zapovjedna odgovornost. A mi znamo da je to ista žena koja je skrivala predmet Žalac u ladici i da ga nije aktivirao Ured europskog javnog tužitelja. Plenkovićeva miljenica Gabi bi još uvijek bila na slobodi. S ovog mjesta ponovno postavljam pitanje. Što je s Markom Ilićem? Što je s Krunom Katičićem? Što je sa najbližim krugom Plenkovićevih suradnika koji su uhvaćeni s prstima u pekmezu da se dopisuju oko namještanja poslova? Kako je moguće da ih oko toga nitko nije ispitao? Dorh će možda nagaziti nekog HDZ-ovca, ali plenkiste, uski krug Plenkovićevih suradnika, ovaj njegov najbliži krug, on je nedodirljiv hrvatskom Dorhu i hrvatskim institucijama. I to je dokaz da je Dorh pod potpunom kontrolom Andreja Plenkovića.